U ovom videu preživao sam 100 dana u Minecraft svemiru ili na mapi koja se zapravo zove Minecraft Falling Islands, na kojoj je cilj da preživite i da obiđete sve planete koje vam ova mapa pruža. Kako sam se ja snašao na ovoj mapi, da li sam uspio da ubijem zmaja i da li sam istražio sve planete, ostanite do kraja da saznate. Isto tako, ako ste novi na kanalu, obavezno ostavite subscribe, potpuno besplatno i možete uvijek promijeniti svoje mišljenje. I da puno ne pametam, ostavite like za algoritam, pogledajte okraj za skriveni kod i uživajte. I evo nas, bagro, dobrodošli u dan 1, dobrodošli u novu mapu, dobrodošli u Minecraft svemir ili šta god ovo bilo. Kao što možete da vidite, nalazimo se u nekoj rupčagi, okruženi smo staklom, oko nas je neko staklo i dobili smo neki starter pack ovdje iz Fortnite, onaj za $5, kao što možete da vidite i sami, dobili neko cobblestone, nekog kamena, ne znam ni ja. Uglavnom, tu je Peacax, ljudi, Peacax, dobili i sordi i tako te neke stvari, međutim nema čiki liki lajle, pa vidite, ja sporo rušim ove sve stvari tu, ali ajde, nema veze, ne može se žaliti, ljudi, da li 20 tekova cobblestone na početku, ko sam ja da se žalim, realno. Prvo i osnovu što ja želim, znači dobio sam sign start here i ovo je prvo ostrovo do kojeg sam ja izbriđao, izbildo, vidite i sami neko dobro ostrovo, znaš, nije ono loše, ima neko drvence ovdje, ja krećem odmah, rekao ide čiki liki lajla, prvo da je napravimo sada, sredimo sve za početak i vidim tamo, gledam nekog piglina, rekao bi im i ovo bi se moglo ostrovo uskoro istražiti, vidite i sami da šuri ostrovo i nakon toga ovdje imamo neke signove, neke kredi za lika koji je napravio mapu, neke zajebancije i to. Ja srušio te signove, rekao, ko si ti čovječe, ja te dajem kredit i te signove kasnije mogu da iskoristim za neke dobre stvari i sve to. Popeo se ja na ovo stakleno govno od kuće i idem ja sa bridžom dalje, vidite i sami. Prvo što uočavam ovdje neko čudno ostrovo, ja se približim, ja čest dole neki, ja sam ovdje došao zbog česta, kad ja ugledam malo bolje ono cobblestone generator, rekao to legendo, da nam čovjek cobblestone generator, znači ne može se žaliti nikako, na početku gema cobblestone generator ima da bude ruda, da bude svega, ovo će biti ekstra i u danu 2 sam već bio presrećen jer vidim ovdje da mogu da imam infinite, ono, beskonačno resursa, cobblestone i tih stvari. Napravim slebove i izbriđam da još jednog ostrva, ovdje imamo dva, tri drveta, imamo jednu svinju. Ne kontam baš koja je poenta ovog ostrva ovdje, on je rekao da svako ostrvo, tačnije ne mogu zvati ovo ostrvo, svaka planeta, ajde ako budem zvao ostrvo znajte je planeta. Svaka planeta ima svoju funkciju ovdje, međutim ovo nisam stvarno znao čemu služi, ali vjerovatno zbog drveta, ono birch kao drvo. I još šta sam uradio dan dva, vidite, sam napravio malo stepenice tu, kad ga zaverglam s Fiat Puntom da ne proletio dole u void i ono, da bi se realno komfornije osjećao i da bi to ljepše išlo sve tu glatko. Nakon toga dobijam ja malo bolje ovako neki pogled na sve to, vidim tamo da ima aerona na tom ostrvu i rekao ajde tu sam skupio aeron, međutim ovo ostrvo gdje sam poderao ono drvo, mislim da nisam dobio ni jedan sapling i šta je ostalo ovdje jedino da oko vode ovo malo produžim, proširim i još sam mogao tu dodatno da napravim i neku farmu pšenice šta ja znam. Tako da ja sam to malo proširio, napravio farmu pšenice i napravio još slebova, pošto imam cobblestone dosta, još slebovi od toga, znači ide samo pecka. I dođem do sljedećeg, tačnije do sljedeće planete, vidite sami da sam našao neku svinju ovdje i ja malo bolje pogledam, opop, ono spawner svinja, ima neka svinja, zove se tako da sam ja zvao šta ima i tak te gluposti. I vidim ja ekstra, ovo moglo bi dobro da spawner svinja, brate, znači hrane beskonačno imamo. Samo već kasnije napravim jednu grešku tu kod spawnera, ali nebitno. U danu 3 idemo do sljedeće planete, vidite da smo stigli do nekog lavirinta, ja ne znam, svaka čast liku na ideji koji se sjeti ovo da napravi, znači lik je bukvalno stepenica senda i ostali gluposti napravio planetu. I onako vodu poredao između toga da bukvalno izgleda kao labirint, tako da svaka čast majstora, gledaš ovo, komentar dole, skriven kod koji je reći vam kasnije. Šta je još bilo na tom ostrvu, bilo je aerona kao što vidite, ovdje me aeron bio sad preko potreban ovdje, nisam ništa skoro aerona imao na početku i pored toga bio i ugalj, rekao ekstra, tamo mogu da pečem neke stvari, imamo i ugalj ovo ono. I ovdje svinja neka glava ovaka pras, ne zna šta hoće od mene stvarno, ako hoće igra Minecraft se javi i ostali stvari, ali dobro. U danu 4 do 7 popravljam ja taj pig spawner, pošto vidim ja da se spawnaju ovce, čumene ovce u pig spawneru, majmune, spawnaju se svinje, ali ne ide to nešto prebrzo, znaš, one se spawnaju, ali nešto sporo ide. Ja rekao, vjerojatno im treba više prostora oko spawnera, da bi se spawnalo više mobova, što je logično, i pas debilčine, uzmem ja i redan cobblestone. A ove svinje se valjda mogu spawnat samo na zemlji, napišite u komentarima, nisam ja siguran, ali kad sam stavio cobblestone nijedna svinja se nije spawnala, znači očigledno treba im zemlja i šta ja radim, rekao vraćaj nazad, popravljaj zemlju. Sad im ja ponovo u zemlju nekako, sad treba i ona da pozeleni, to sve treba je opet malo vremena, ali ajde makar sam ispravio grešku i posadio nazad tu zemlju. Kao što vidite ovdje od dan 8 otišao sam po rude tu negdje oko nas, znači svaka planeta zapravo je krila neke tu rude, neke zanimljivosti i sreća skoro svaka imala minimalno iron, neka imala je gold, tako da ekstra. Ovdje imamo spawner kokošaka i u čestu je bio TNT, ja ne znam što, vjerojatno da raznesem kokoške, mada to nema baš neke logike. Ali s druge strane, pošto je Sand ostrvo, kontam da možda zbog tog su nam dali TNT, ono, jer se od Sanda pravi TNT, nema pojma, uglavnom to su neke stvari koje ja povezujem, možda nije, vjerovatno nije tačno 100%, ali nema veze. Napravio je još slabo od cobblestona, ima se cobblestona i dolazim do sljedećeg islanda. Kao što vidite, ugledao sam villagere skroz gore, ali imamo i ovdje jedno ostrvo koje je puno lave i pored toga imamo neko drvo tu, imamo neki čestić, u čestu je bio lava bucket. Tako da eto, to je plus, na početku imamo odmah bucket, ne moramo trošiti iron da napravimo bucket, što je odlično. I u danu 8 odlazim ja do Diamond ostrva, tačnije planete. Ja vidim Diamond Ancient Debris, piše The Danger Island, rekao evo ga, dijamanti odmah na početku, sve napravi dijamantske tulove, rekao što bi se ja mučio, ko sam ja da se mučim. Međutim, krenem ja da rušim, op, barijera, blokovi, ne moš dijamante te dobiti nikako. I dan danas kad sam završio mapu nisam provalio kako dobiti dijamante, uradio sam mnogo achievemenata, vjerovatno se ne može to nikako otključati pošto je zaštićeno barijera blokovima. Kad sam došao do Emeralda, uzeo malo, počeo da kradem, klasika koju u svakom villageu, znači malo uzmeš tu pšenice, popeo se ja u kuću njihovu gore da vidim šta ima. Podrum nisam našao, kuću istražio, odšao dalje, vidim nema ništa, rekao ajde, ono, vjerojatno nisu ni imali neki loot krili, možda se negdje krije, ali nema mixera i ne vidim. Dan 9, idemo do sljedećeg ostrva, opet ono do cobblestone generatora, rekao ajde malo ovo ono, pošto nisam mogao čime da pričam, međutim vidim našao ovdje XP bočice, lapis, brate. Ovo je enchanting ostrvo, znači možemo se tu enchantati, to ne malo, nego baš dobro, s obzirom da imamo na XP bočice i te stvari. Tako da eto, onaj cobblestone što sam ja dobio na početku sam ja potrošio za sekund, tako da sam ja morao ovdje non stop do nekog ovog cobblestone generatora da idem. Došao da piglina, kad pazi ovo, sordina dijamantska unutra i diamond leggings. Ovo je bio brutalan loot, meni ovo na početku baš dobro došlo. Pošto sam ja imao one leather armor i kasnije sam gold napravio, ono, ovo mi je bilo vrhčina, brate, vrh vrhova. Nakon toga u dana 10 popravljao malo puteve, da ne bi pao i da ne bi zaginuo tu umeđu vremenu. I došli smo do još jedne planete, ostrvo, nije ostrovnih planeta. Ovo je bio neka kamp kućica, valjda u zboru kočići ovako rade, šta ja znam. I tu smo imali malo senda, ove, kak zove to, vuna i haybalsu, što je mi ono baš super došlo, pošto kasnije mi je trebala i hrana i sve, jer non stop ja jedem nešto, ja uvijek gladan, nema nikak hrani dovoljno. Tako da završim tu i u danu 11 idemo do sljedeće planete. Kao što vidite, ovo je dijamantsko ostrvo sa goldom. Šta reče, bog ti jadan. Uglavnom nebitno, totem u chestu, to je to što je bilo. Sav gold sam ja ovdje opeljušio, jer što bi štedio kad već imam iron pickaxe. Rekao kopaj gold, uzamo minimalno stekovih blokova, što kad se pretvori u rude 6 puta 8, 48, neke 480-500 golda, što nije ni malo, realno ima super svega. I nakon toga u danu 12 idemo, pravimo dijamantski pickaxe od dijamanata koji smo našli i vidim ja loši enchantovi, baš loši enchantovi. I u ovom trenutku odem ja da ispečem cobblestone, da dobijem stone, da mogu da napravim onaj grindstone i da mogu da skidam enchantove sa pickaxa, pošto je bio očajan. Kad sam skinuo enchantove sa diamond pickaxa, napucao levela, ide level 30. Fortune 3 piše, ja bum na 30. level, druže. Fortune 3, Unbreaking 3, Efficiency 4. Nenormalno dobar pickaxe, bio sam prezadovoljan na početku, tako u early games da imamo ovako dobar pickaxe, to je nevjerovatno. Ovdje sam izdvojio 2 dana da grindam cobblestone, pošto sam sav cobblestone potrošio na puteve, vidite i sami da sam pola planeta već obišao, tako da sam morao izdvojiti vrijeme da sve to odradimo i da skupim još cobblestone za sljedeće avanture. Iskopam ovdje dijamant, dobijemo 4 dijamanta od ovoga, Fortune 3 radi, jede ljude. Znači, vjerovatno onaj koji je pravio mapu nije očekivao ni malo da će ovako da zajebem sistem odmah na početku, ali legenda moja, ne znaš ti ko je Foxline. No i što, nastavlja se ovdje cobblestone malo avantura i u danu 17 do 20 nađem ja ove villagere gore i sad je treba napraviti njihovo kurijako fukaldište, će onda skerače i te stvari. I oni su debili otišli na kraj mape, ja sam njih jedva zagradio ovdje na ćošku, nekako gradio i cobblestonom, postavio im lektern. I napustio ja, rekao, aj vidimo se momci, odšao malo, našao sam i ove ovce, vidim odšao sam i do tog ostrava, to ostrava se nalazi bukvalno odmah iza naše kuće, tako da nije toliko daleko i ošišao sam te ovce. Razlog zašto sam otišao do njih je da imam bedave da možemo napraviti još veću lokaciju za villagera, međutim villageri mi pobjegli nekako. Ja ne znam šta su trenirali, kakav parkour, Spiderman, šta je reći, pojma nemam, pobjegoše oni meni. Ja opet dva villagera dovedem unutra, uvedem ih u to i sad već ono došao ja malo da proširim neke stvari, znači moramo proširiti ovo, dodao ja 5 bedova, bacam ja njima polako i bread, sad već kreću da se razmnožavaju, vidite i sami. Rekao ekstra dobar sam posao napravio, postavim fletching table da imamo već jednog fletchera, da imamo jednog villagera i to, da već mogu ja da se tradam s njim jer ono fletchera mi je najlakše nekako stikove mu dam za emeralde, posle te emeralde koristim za šta god. U danu 21 idemo do sljedeće planete, ovo je neko veliko drvo koje sam ugledao iz daljine, drveta mi je baš trebalo ovdje na početku, međutim nije samo drvo bilo, nego iz daljine se vide dijamanti kao što vidite ovdje, to su dijamanti i ovdje smo imali samo 4 od 2 što me baš onako Fortnite 3 nije ispoštovao, ali nema veze, ne ljutimo se toliko. I sad pokupio sam ovaj cocoa beans od kojeg nikad nisam farmu napravio, ali nema veze. Krenuo ja polako da derem ovo drvo, znači idemo polako od dole, pa sam se kasnije popeo na vrh drveta, bilo mi je nekako lakše, pošto sam želeo skroz ovo drvo da skinem od gore pa do kraja, znači da kompletno drvo padne i ovdje sam već imao baš puno drveta i evo vidite sad izgleda potpuno golo ovo, znači nema drveta, nema ništa na njemu. U danu 22 do 25 skupljamo lavu za nether, nisam imao obsidijan i ovo je bio meni malo teži način da napravim taj portal, pošto sam morao stalno ići po lavu, a nisam imao toliko irona pa sam štedio na baketima, a imao sam ipak 2 baketa i išao sam stalno po tu lavu, malo odem pa se vratim, ono napravim jedan obsidijan i prvo sam ja obsidijan ostavljao tamo, tačnije lava bucket ostavljao u ove kao rupice i onda kasnije vidite ovdje kad sam počeo da gradim portal već sam postavljao jedan bucket lave, jedan vode, a tu lavu sam ostavljao na tom ostrvu u rupčagama. Tako da malo komplikovan proces, imao sam i drugih načina kako bi ovo napravio, ali eto jednostavno ovo je malo teži način bio da se napravi portal jer sam štedio materijal. Vidite sami kad sam išao po lavu, vidite da sam našao neko ostrvo lave, međutim to je bilo ostrvo na koje se nalaze iron blokovi, tako da tu sam završio taj portal i sad sam se zaputio dan 26 do tog ostrva gdje se nalaze ti iron blokovi i počeo sam da redam lava bakete sa strana, vidite ovdje na putu, čisto da maknem lavu od ovih iron blokova da mi se ne bi spalio koji blok i da mogu da iskopam te rude lagano i ovdje se ja bacao na posao. Kad sam ja ugledao koliko ovdje irona ima, nenormalna stvar. Kreće Foxline i kopam ja polako jedno po jedno i samo dere, vidite sami ovdje, znači pada irona tonu. Tako da to ostrvo smo opeljušili tu i u danu 27 do 35 ulazim u nether i krećem da istražujem. Ovo je sad već malo teži proces jer vidite zašto kad sam ja ušao u nether nije bio ni malo normalan, spawnan sam ispod levela prosječnog u nekim tunelima, u nekim ne znam ni ja gdje sam trenutno i ovdje sam već počinjao, rekao aj malo da istražim nether, međutim ništa, to se nije isplatilo, odlučio sam da kopam tunel dok ne nađem neku najbližu stvar. Tako da ovo nam je uzelo par dana kopanja, još sam ja ovo streamao na Trovo, tako da ljudi se malkice smorili, ali našli smo dobar loot, kao što vidite ovdje, znači nije loot nego find da kažem, ajde malo naš ko neki engleski nešto. U danu 36 nalazim ja Fortress, druže, napada me ovdje nekim vider skeleton, rekao je Stigate, taman sam ušao u Fortress, već me čovjek napada, jel moguće? Međutim, sreća, eto pa našli smo taj Fortress, lagan loot, ovo mi je bilo vrhunski i to Fortress bio skoro povezan s ovim mojim biomom, tako da ekstra. Ovdje nalazimo na prvog Blaza, poderali ga mi tu, ja sam imao shield, napravio sebi full iron od onih iron blokova, tako da ovo je već bio poprilično da kažem dobar loot, jer kad imate shield nije problem nikaki, ja debila, nikakav. I ovdje vidite prvi blaze rod koji sam dobio, tako da to je to i našli smo naravno i nether wart, tu sam pokupio još i ovaj soul sand da možemo kasnije da napravimo farme kad dođemo kući. Ja sam ovdje već pola posla u netheru odradio, ovdje je pola posla rešeno već, sad treba da se ubije još par blaze rodova, da se ubije par blazeova, da dobijemo blaze rodove, jer nisam znao, kasnije ćete vidjeti kakav sam ja nevjerovatan loot našao, ja nisam znao da ću dobijat blaze rod u budućnosti, tako da sam ostao baš ovdje puno vremena i vidite ovdje sam već imao 3-4 blaze roda, ide polako da se farma i to. I nikakav problem nije bilo, to smo pokupili i vraćamo se kući u dan 41. Dan 41 do 43 koji sam, znači kad sam donio taj netherward, počnem da se spuštam niz jednu planetu i nađem dijamante, brate, nevjerovatan find. I posle toga kad sam iskopao tu rupčagu, postavio sam soul sand i posadio taj netherward tu. Ove dijamante sam sasvim slučajno našao, oni se nalaze skroz unutra u ovom ostrvu. I šta ću ja, nisam to ni malo očekivao, baš je lik dobro naglasio da svaka planeta ova krije nešto u sebi, znači neku rudu, međutim ja nisam u to vjerovao dok nisam, vidite, našao ovdje ovako dijamante na prejednostavan način. Kad sam završio to sve, odlučio sam da ja to malo i dekorišem, postavio sam tu stone bricks, vidite i sami, međutim vrata nisam mogao da uklopim, vidite da su u offside-u, pa sam kasnije malo to popravljao i napravio sam nekako da valja. Dan 44 do 50 pečemo kamen i uređujemo nether, to jeste da vidite kasnije, a pre toga vidite da radimo, da uređujemo ovaj spawner svinja. Napravio sam ga ponovo da radi i morao sam malo i da ga proširim. Ovdje vidite uređivanje nether portala, uzelo mi je malo vremena dok sam ja ispekao ovaj stone da napravim ovaj stone bricks i da uredim tu oko portala sa ovim slabovima, vidite i sami da može da se priđe portalu i još od kuće kad se ide da to fino izgleda, da liči na nešto. U danu 51 vidim ja, kriziram ja, nema drveta, drvo je već postalo ovdje problem. Kad sam iskopao ono veliko drvo, ono je meni služilo poprilično dugo, međutim vidim ja nestaje drveta, ja nemam drveta, reko šta je ovo. I počinjem da radim farm, postavljao sam 2 bloka cobblestone slabova, pa sam postavljao 1 blok drveta i na taj način pravio razmak između drveća da mogu fino da rastu, a plus će izgledati kao neka velika platforma i ja ću lako da skupljam resurse i materijale od toga. Tako da, to je ta platforma, vidite i sami kako izgleda. Nije ovo neka prevelika farma drveta jer ja nisam imao toliko saplinga, trebalo je vremena i vremena da prođe i da afkam tamo kako bi imao saplinga, ali nema veze. Nakon toga bacamo se na cobblestone generator i skupljamo cobblestone. U danu 55 putevi moraju da se dupliraju, ovi putevi su dosta rizični kad se hoda i sve to, vidite i sami. Mnogo je zeznuto jer sekunda fali da padnem u void da izgubim ovako dobre stvari. I to je prosto i razlog zašto sam ja odlučio da proširujem ove puteve. Slebovi idu na sve strane, minimalno po 3 reda da se ovi putevi osiguraju i da sve bude kako treba. I evo ga, vidite, sad već može portalu lakše da se priđe i baš to fino onako izgleda. I do enchanting isto tamo puteve sam uredio do enchanting rooma, tačnije do onog enchanting tablea tamo. U danu 61 idemo do nekog čudnog ostrva, ja sam ugledao 1000 chestova iz daljine i nisam znao šta me čeka tamo. Ono što sam mogao da pretpostavim da su ovi chestovi prazni, kao što vidite sami, ja otvaram ovo s prazni chestova, ja sam iznao, rekao ovo je garant neki troll, ko što je bio troll i za dijamante. Otvaram prazni chestovi, skroz nema ništa u njima, rekao ajde svaki slučaj da pregledam, kad bum, tačnije Eye Offenders, kakav debil Eye Offender, ali imamo 7 komada pa je množina, kontate. I šta ću ja, reko sad pokupit sve ove chestove jer meni treba sorting sistem kući, što bi ja trošio drvo na to kad mogu da pokupim ove chestove realno. Počinjem, a vidite ovdje da sam otvorio milione chestova sam ja otvorio, međutim nema ništa. Gledam šta je reći i odem do ostrva gdje se nalazi end portal. Vidim, nađem shulker box tu, otvorim, nema ništa u njemu, ali dobro, poslužit će mi. I tu pored end portala sam našao još koji Eye Offender i vidim ovdje da fale 2 komada, tako da sam istražio i to ostrvo malo da vidim šta me čeka u budućnosti. Pošto sam ovdje već polako počeo da se pripremam za end. U danu 62 napravio sam ovdje jednu platformu kao što vidite ispred mene i krenuo sam sad da dižem za 1 blok prema gore. Ovdje sam planirao da napravim mob grinder, ali sam onda shvatio da mi treba previše vremena za taj mob grinder. Tako da sam odlučio samo da napravim da to bude platforma na kojoj će mobovi da se sponaju, potencijalno skeletoni, jer su mi skeletoni trebali za strijele, pošto sam se ja ovdje spremao za end kao što sam rekao i želio sam da ima bow i još baš dosta strela jer su mi se baš nekako sporo sponali oni pauci, vidjet ćete kasnije. Nema ni onog pauka na worldu, ja stringa i nemam ništa kod sebe, rekao šta je ovo brate. I ja pustio da se spona ovdje, da što više skeletona to bolje, tučem ja jednog po jednog, imam looting trojku. Ne znam sad da li to utiče na strelanje, pišite mi u komentarima, ali borio sam se ko pravi junak. Inače, skriveni kod za ovaj video će biti svemir, da vidimo koliko vas je pogledalo do ovog trenutka i jedno učestvujete u giveaway. Nakon toga vraćamo se do enchanting table-a, enchantamo bow na pavrdvicu. To je poprilično dobar bow, da kažem, ako gađate hitbox Ender Dragona, ovo može biti dosta bow, može da mu skine ono oko dosta health-a, slično ko Power Petsa, ako pogledajte hitbox. Nakon toga imao sam i više Ender Eyes-a nego što je trebalo, zapalio sam taj portal i ušao u End. Kao što možete da vidite, sponalo me dole ispod i rekao, aj lagano izlazimo gore, ovdje već krećem da rušim tavere, znate i sami klasika, pada jedan, pada drugi, hitboxove sam upalio da mi lakše da gađam. Ovdje pada već i treći, lagano otišli, ovi taveri su otišli u sekundi, ovaj iz daljine taver pada prelagano. Nakon toga postavljam par blokova ispod sebe, penjem se gore na taver i ovdje već krećem da gađam jedan taber, tačnije jedan jedini taber koji je ostao ovdje. Ja ne znam kako je ova strela prošla kroz ovo, ali nebitno. Pogodio sam taj taber, vi me zmaj kreće prema meni, ja krećem ovdje da bježim, rekao spuštaj se dole ispod, međutim on krenuo da se perča do dole, rekao gdje ćeš sad, bog te mazo. I ništa, nisam tu stigao da ga upratim, ovo je drugi put sad što gledate, se perčao, spustio se skroz dole, ovdje krećem da ga lemam po glavi. Sword je baš bio jako ovdje, Sharpness 5, ne Sharpness 4 mislim da je ovdje radila. Tako da, ono, plus što je velik damage, plus što brzo udara, znači zmaj ovdje nema nikakve šanse, ovdje sam ga gađao baš dosta jer nije htio pacao da se spusti. U ovom trenutku sam imao mali problem sa Endermanom, zato sam vam to sad ovdje ubacio i pokazao, napao me pajsera, postavio sam vodu i nije bilo nikakvih problema. Koliko god imate jak armor, jednostavno Endermani kad navale, to je nerealna situacija. Ja protiv Endermana zaboravim da treba da koristim shield i onda postavim vodu ispod sebe, a i shield može baš onako dosta da vam pomogne protiv Endermana jer i oni ne mogu da vas hitaju kad imate shield. Ovdje ubijamo zmaja, to je to. Nije toliko bio napet fight, realno chill, a imali smo OP stvari. I full iron da imam i to je dovoljno, a tek ovo što sam ja imao kod sebe to je baš nerealna situacija. Ubili smo ga i pokupio sam to jaje i uskačemo ovdje u end portal, vraćamo se nazad. Ovdje vidite dan 75, kompletan dan sam izdvojio samo za enchantanje. Vidite vi koliko je mene ovdje pokušaja trebalo da ja nađem neki dobar enchant, da napravim dobar sort. Ne možeš, jednostavno sword ne ide brate, krnem ja i 30 level i onda neka krnem i jedan level da mi poništi taj enchant, međutim ništa. Ne možeš dobiti sworda dobrog. Ja sam htio dobiti makar neki sharpness 4 fire ili nešto da mogu da spojim, međutim ovdje dobijem sharp 3 fire, na 30 level sharp 3, ali ajde. Niste da se nerviram puno oko toga i počeo sam da spajam taj sword, da ga napravim da valja i ovdje sam počeo da mijenjam imena za ove tulove, u pitanju su mane, non stop sam pisao mane u ime kao što vidite ovdje zato što sam ovo streamao na Trovo, zapratite Trovo, imate link u opisu i u komentaru, verujte mi najluđe streamove, mislim da imamo najjači kontent na Balkanu što se Minecrafta tiče na Trovo također. Tako da, eto, ako hoćete doista pratite to. U danu 76 dolazimo do planete na kojoj se nalazi Brewing Stand i dole imamo isto i tačnije Brewing Standovi, još neke čestove imamo pored toga. Ja želim da napravim i stepenice ovdje neke jer ono, ko zna, možda nekad zatreba opet da dođem ovdje, da se vratim i rekao ajde nek ostane tako. Počeo sam da rušim ove armor standove, Brewing Standove, armor standove. Pogledajte u čestama Netherwarta, Tunu, Blaze, Powdera, ja u šoku, šokirao se kad sam vidio ovo, rekao gdje ćeš mi to rad, bog te mazo. Ja sam toliko namučio bio u Fortressu da dobijem te stvari i ovdje dobijem stekove toga, ali nema veze. Evo nas ovdje u dan 77 do 85, ovdje gledate isječak sa streama zato što sam zaboravio paliti snimanje, a verujem da će vam i ovo biti zanimljivo. U ovom trenutku mi tražimo End City, ovo je bio baš težak proces jer nisam mogao nikako da nađem hiljade i hiljade blokova, ovdje sam se čak jedno vrijeme popeo gore da povećam čankove, da stavim što više da zoomiram, moći ali ugledat neki End City i ništa. Nakon 1000 blokova nalazimo End City konačno. Imali smo sreće što je bio velik End City, nalazila se i elitra u njemu, tako da ovo je bilo fantazija. Ovdje već počinjem da fajtam neke šulkere, vidite i sam izbjegavam da me pogodi ona glupost da me ne diže gore. a nekad i volim da me podigne jer onda mi je lakše doći do nekog određenog luta. Evo onog malo većeg tavera, u njemu se nalazi chest i ender chest. U chestu se nalazi ovo jako loš diamond sword, ali Peacax je bio dobar, efficiency 5, mending, kidanje, realno. I nakon toga ide speed bridge preko worlda, jedna greška ja mrtav, ali naravno to je profesionalan igrač kao što vidite i sami ovdje. Čudi me da mi nije lagovala igrica ovdje pošto je bilo baš povećano, ono baš puno čankova, ali eto ispoštovao me komp. Spuštamo se ovdje skroz dole i ovdje je već borba za elitru, imamo ovdje još jednog šulkera pacova, ubili smo ga dosta brzo. Pokupio sam elitru, dobio advancement i još neke tu cool stvari. Nakon toga stavio sam, znači imamo ovdje i smite sword, u suštini swordovi su jako loši, stavio sam elitru na sebe i vraćamo se nazad. Nijedan sword u ovom serijalu me nije ispoštovao, jednostavno toliko je teško dobiti sword da to nije normalno. U danu 86 proširujemo ovdje, da kažemo, posjed za ove ovce, pošto sam želio da napravim sve veću i veću farmu villagera, vune je sve više trebalo, rekao daj sve ovo da proširim, pa sam postavio tu ogradu i napravio sam šine koje vode do portala, to nisam ubacio jednostavno, bukvalno 100 blokova sam stavio, ne znam što sam to pravio, ali uglavnom napravio sam i šine koje vode tu od farme ovaca koji je za naše kuće do end portala koji je 100 blokova odatle, ali nema veze. U dana 87 do 90 proširujemo villagere, kao što sam i rekao, zato sam iskupljao vunu. Ovdje sam već počeo da rušim njihove krevete, napravio jedan često, odvojio gore stvari da mogu kreveti da stanu i poredao ovdje po podu i onda sam kasnije bacao ovdje što više breda da ih razmnožim koliko god je to moguće. Nakon toga dan 90 do 97 gold farma. Znači ovo mi je uzelo baš puno vremena jer sam morao da kopam ove blokove, baš puno slojeva vidite i sami, da spuštam to dole i onda nakon toga to sve da ograđujem. Vidite spawner gdje se dole nalazi, on je bio na zemlji, znači ja sam iskopao ovdje jedno 600-700 blokova minimalno. I onda sve to moram da okružim, postavio sam i vodu oko toga koja će da gura pigline. Mislio sam da neću biti u redu s matematikom kao što inače profulam sve živo, ali ovog puta me posrećilo i baš sam dobro uradio. Pogledajte kako stoji na jednom bloku. Taj blok sam kasnije morao iskopati za 2 dubine, vidite i sami ovdje. I onda sam napravio da voda gura njih kao kad pravite XP farmu. Gura ih u jedan blok, tu sam stavio hopper i chest i jednostavno to je tako funkcionisalo. Zašto sam ovdje otišao u nether, nisam imao dovoljno blokova ovih pa sam morao da iskopam ovaj nether rack koji nije ono toliko teško dobiti, jednostavno lako ga je dobiti, pogotovo ako imate brz pickaxe, ono bukvalno blok ide u sekundi i trebalo mi ga je baš puno ovdje jer ako je spawner u mraku onda se spawna duplo više mobova, vidite ovdje non stop se spawnaju ovi piglini zombie fight, znači šuri, bitno samo da je mrak. Još ovdje, znači M što je bio zagrađen spawner, M što je bio mrak vani, znači spawnalo se milion njih u jednom trenutku i vidite i sami ovdje koji je ovo proces bio, ovo sreća pa je ovo sve ubrzano, vjerujte mi uzelo je baš malo, pogledajte dole koliko je ovih pajsera se spawnalo, znači nerealno. I na kraju čak mi nestani nether reka pa sam morao da gradim ovdje sa drvetom i sa zemljom da bi popunio ovo sve do kraja jer bi jednostavno nisam imao. Kad sam završio spuštam se skroz dole jer sam sebe ostavio putić i pogledajte vi koliko je njih. Znači ja tučem, bijem ja njih non stop sa looting, 3 swordom i njih se sve više spawna, vidjeli ste koliko golda ima brate, to ono. Dan 98 do 99 odlučio sam da popravim farmu krava, nije baš funkcionisala najbolje i to sve, tako da morao sam je popraviti ovdje i farmu svinja, znači plus što sam je produžio, plus što sam stavio još zemlje da može sve fino da funkcioniše i ovdje sam počeo spajdere da radim, okružio sam spider spawner, međutim nisam stigao da ga uradim do kraja, pošto je tu već bio 99. dan i padao je mrak. I uzeo sam malo da okružim i ovu farmu ovdje pšenice čisto kao neku dekoraciju, ne znam ni ja zbog čega, rekao što više da je na worldu urađeno to bolje. I to je to, ovdje vidite sami da je pala mrakača i ovdje sam prespavao 99. dan. I eto ga ljudi, to bilo to, ako ste uživali u ovom videu obavezno ostavite like, share, subscribe, mnogo će mi značiti da dođemo do 100.000 subscribera, volim vas i mi se čujemo u sljedećem klipu. Dođite na Trovo na streamove i bye! Sub na kanal Foxline, najbolji igrač na Balkanu! Sub na kanal Foxline, sub na kanal Foxline, sub na kanal...